Sve u redu, bio je malo zbiljni start, hvala Bogu, nije ništa. O utakmici, teški uvjeti na kraju pobjeda. Je, jako teški uvjeti, pogotovo prvo poluvrijeme dok nije probilo, doslovno nije se moglo disati, stvarno jako teško, ali mislim da će nam to dobro doći, da vidimo kako će biti u Kataru, s obzirom na vrijeme i sve. Iako smatram da neće biti ovako vruće i da će biti malo normalni i bolji uvjeti u Kataru, ali sigurno super uvertira za pripremu za prvu utakmicu. Osim tih uvjeta, priprema i za protivnika, mnogi su rekli neke sličnosti između Maroka i Saudijske Arabije. Da, mislim, možemo mi pričati što hoćemo, ali evo danas smo mogli vidjeti da Saudijska Arabija, koji danas vjerojatno većina reprezentacija na svijetu, protiv njih više nije lako igrati, mislim da su jedna jako dobra ekipa. I da, protiv Maroka koji po možda nekim sličnostima, po nekim karakteristikama dribli, igrači koji puno dribljaju i imaju dosta kvalitetnih igrača, tako da neće biti lako, ali opet smatram da smo spremni za to. Vi se dobro osjećate? Super se osjećam, fenomenalno. Na poziciji? Pa činjenica, najopćenito u klubu igram to u sredini, ali eto, tu stalno ponavljam, nikakav problem i nije igrat nijednu poziciju. Što smo očekivali, ideš na svjetsko prvenstvo? Pa sa najvećim mogućima idemo probati ići što dalje, ali ne gledamo na taj način, idemo prije svega proći grupu, idemo korak po korak, utakmicu po utakmicu i mislim da tako možemo otići najdalje, napraviti veliki rezultat opet. Hvala vam. Hvala.